Tekst napisan u Word dokumentu u desktop varijanti moguće je vrlo brzo i jednostavno prevesti na neki od željenih jezika ili omogućiti čitanje tog napisanog teksta. To je jako dobro ako imate inojezičare učenike u svom razredu ili učenike s teškoćama. Naprimjer, ja sada želim prevesti ovaj tekst. Najprije ću si ga iskopirati jer želim da učenik ima i hrvatsku verziju tog teksta i prevedenu na njegov jezik. Ako želim prevesti, potrebno je otići u gornjem izborniku na karticu Review i zatim odabirem karticu Translate, odnosno prijevod. Ovdje imate padajući izbornik koji vam omogućuje da prevodite samo određeni dio koji vi odaberete ili automatski cijeli dokument kako bi vam bilo jednostavnije. Imate i neke postavke. Kad kliknete na prevoditelja, onda vam se s desne strane otvara izbornik gdje možete, dakle, odabrati hoćete li dio prevoditi ili cijeli dokument. I nudi vam se prijevod s jednog jezika na drugi. U padajućem izborniku naravno možete odabrati željeni jezik. Kako ću prevesti? Vrlo jednostavno. Ja ću sada ovaj donji kopirani tekst označiti i automatski mi program nudi prijevod, ovog puta na ukrajinski. Kliknem Insert i moj tekst je preveden. Ukoliko želim da učenik ovog ukrajinskog govornog područja čuje kako se ovo ovdje izgovara i da usporedi sa svojim jezikom, jednostavno mogu označiti ovaj tekst i odabrati opciju Read Aloud, odnosno čitaj mi na glas. Onog trena kad to kliknete, možete kliknuti Play, a ponekad program i starta sam od sebe i jednostavno čita na glas sve ove riječi, tako da onu riječ koju pročita označi. Godišnja doba su proljeće, ljeto, jesen i zima. Sa strane vam se nudi izbornik u kojem možete i podesiti, znači, brzinu čitanja ili odabrati glas. U slučaju da prevodimo, da čitamo samo hrvatski jezik, imamo jedino ovog Microsoft Mateja, dakle muški glas, jedan jedini. Tako da ako prevodite s nekog drugog jezika, na primjer engleskog, na neki drugi jezik ili na hrvatski, onda vam se nudi puno više opcija. Dakle, ovo nije samo za inojezičare ili učenike s poteškoćama, ova opcija je korisna i u učenju stranog jezika. Nadam se da vam je ovo bilo od koristi.